I dok mediji bruje o koronavirusu, te izvještavaju o novo zaraženim, onima koji su u karanteni kao i o preminulima, u Mostaru još uvijek nije zabilježen slučaj zaraze. Ako pitate Mostarce boje li se koronavirusa, mišljenja su podijeljena. Bojite li se vi koronavirusa? Pogledaj, ako sam normalan čovjek, normalno sam ima straha doza, sigurno. Bože moj. Zbog čega? Pa čuš to zbog čega. I kako vidim kako će ostave, veoma je opasan. Evo, valjda će nas zaobići. Ma gdje ću se ove godine bojati? Ne bojim se stvarno, 80 godina, šta ću se bojati? Ništa je tu. Nije valjda u Mostar došla. U Mostar nije došla. A mi nemamo informacije da je Mostar. Ja, pa nije. Što gledam ono, na televiziji, ne bih rekla da je došla kaće. A na puti je, sigurno. Dok smo u okruženju, ima je svugdje pomalo. Negdje više, negdje malo. Kako bi se vi pripremali kad bi čuli da je se pojavila koronavirus u Mostaru? Ništa, voća, povrća i u kući nigdje ne izlasti. Hermetički zatvoriti i gotovo. To je to. Doktor Dragan Babić s Medicinskog fakulteta u Mostaru tvrdi kako većina ljudi, gledajući svakodnevno medije koji izvještavaju o koronavirusu, osjećaju veliki stres. Samo se o tom govori, prikazuju se u najnegativnijem svjetlu i ljudi znači, od toga imaju strah. Imaju strah za svoj život, za strah obitelji, za familiju, za društvenu zajednicu i općenito. I onda je to sada poprimilo kod određenog broja ljudi velike razmjere straha koji je ponekad i paničan. Međutim, to je vrlo individualno. Znači, ono kako će stres djelovati na ljude, znači, stvar je naše individualne i kognitivne procjene. Kako ja to doživljavam, šta ja o tome mislim, a ne šta mi drugi kažu, jer ako ćemo govoriti realno, ja sam evo skoro čitav život u medicini i kako to kao profesor psihijatrije gledam, mislim da nema opravdanja za tako veliki strah. Smatra kako postoje i druge stvari koje su zabrinjavajuće, a o njima se malo priča, te navodi jedan od primjera. Po podacima Svjetske zdravstvene organizacije godišnje se ubije skoro milijun ljudi, samoubojstvo, znači svaki 20 sekundi. Ali to je već ispričana priča, a ovo je nešto što je novo i zbog toga sada ljudi, mnogi ljudi se toga plaše, kupuju rezerve lijekova, nekih prehrambenih namirnica itd. Ja osobno mislim da medicina i zdravstvo trebaju raditi svoj posao i već su uradili i ovdje u Mostaru i na nivou države i regije. Puno se o tome misli i čini se. Mislim da nema opravdanja za strah ovolikih razmjera. A strah koji opravdan jeste, onaj gospodarski. Na svjetskim su burzama cijene dionica prošlog tjedna oštro pale, jer se ulagači plaše negativnih posljedica širenja koronavirusa na kinesko, ali i svjetsko gospodarstvo. Analitičari smatraju kako će širenjem koronavirusa najviše pogoditi turizam i povjerenje potrošača, pa se očekuje pad potrošnje i prihoda mnogih kompanija. Budući da su kretanja stopirana ili smanjena, u svakom slučaju svaki produžetak, svaki dan nastavka krize sve više pojačava se problem i smanjuje se kretanje ljudi, a kretanje ljudi i roba u biti. Dolasci i odlasci na posao su ugroženi, ugroženo je putovanje, ugroženo su putovanja ljudi na sportske događaje, na poslovne, na sajmove, na raznorazna događanja, sve u biti, a to veže za sobom ogromnu ekonomsku štetu. Tako da, rekao bih, ogromna šteta za ekonomiju. Neke zemlje zabranile su javna okupljanja, uvode se mjere predostrožnosti, a Sveučilišna klinička bolnica Mostar od sutra će vršiti samo hitne operacije. Sve ostale stavljaju se na čekanje prema preporuci kriznog stožera, a upitno je održavanje Mostarskog sajma, čije je otvaranje najavljeno za kraj ožujka.